Thank you.
Hvala mi se si Marija. Lijep pozdrav svim gledateljima koji nas sada prate u emisiji Put puti. Sada smo u župi Kaptol. Lijepo pozdravljamo veličasnog župnika Josipa koji živi u našoj emisiji Put puti. Drago mi je da mogu učiniti neki prilog svojim skromnim znanjem i službom za vašu emisiju. Možda bih vas na početku zamolio da se našim gledateljima kratko predstavite, ali prije bih vas zamolio da kažete gdje sam ja danas vaš gost. Ja sam Josip Klarić, župnik župe Kaptol, evo sada treća godina. Svećenik sam već 35-6 godina, a nalazimo se u župnoj crkvi Svetoga Petra i Pavla, gdje smo upravo malo prije slavili dva krštenja, tako da smo uveli dječicu malu na put spasenja, put Isusa Krista. U svojem životu bio sam na više službi, uglavnom u ovoj našoj biskupiji, koja i nije bila Požeška do 1997. godine i rodom sam isto iz ovoga kraja, iz Slavonskog Kobaša, to je na ušću Orljave koja teče odavde i tamo utječe u Savu. Lijepo, lijepo. Prije ste o meni kršteni, možda bi za naše gledatelje kazali što krštenje pomeni čovjeku, oziroma djeci i što ima smisla. Dakle, krštenje, tu riječ ja najčešće volim prevesti sa krištenje. Iako je ona u povijesti imala nazive i kao kupelj preko rođenja, uvođenje u milost Božju, ulazak u crkvu i tako. I znamo da je krštenje imalo također razvoj svoga oblika kako se slavilo. Sve je to bilo u svrhu preporoda da čovjek koji je rođen kao Adam, recimo tako, jel, samo ovo svjetsko rođenje, naravno rođenje, da se dogodi preporođenje u duhu, kako nas Isus uči, duh je taj koji nosi život. E sad, kako je to crkva radila? Znate da je u početku bilo krštenje samo odraslih ljudi. No, s vremenom su roditelji poželjeli, a i u crkvi shvatili da bi taj čin krštenja, taj rast, trebao početi već od djetinjstva. Da dijete već bude označeno Isusom Kristom, a onda raste i u negdje 10. godini prema sadašnjoj praksi primi sljedeći sakramenat kojega može primiti u toj dobi, to je prva pričest, kada živi euharistijskim životom, do svoje neke dobi koju nazivamo već dobi, kada dijete može primiti potvrdu, znači pečat dara Duha Svetoga koji je započeo već krštenjem, da može biti poslano. Evo, to je kratko onaj smisao i onaj put koji se događa od ovoga početka, koji se ovako započne, a onda u vjeri roditelja i kumova koje nastojimo da budu što bolji vjernici, da oni svojom vjerom u biti preporode tu djecu na novi život. Sveti Josipe, Sveti Ivane Krstitelju, Sveti Petre i Pavle, Sveta Janju, svi sveci i svetice Božje. Svemogući vjekovječni Bože, ti na svijet posla svoga Sina, da odagna od nas nemoću tone, duha zloće, čovjeka da tami otme i prinese u divno kraljevstvo tvoje svjetlosti. Smjerno te molim, oslobodi ovo dijete ljage istočnoga grijeha, učini ga kralom svoga veličanstva i podaj da se u njemu Duh Sveti nastani po Kristu, Gospodinu našemu. Branila te sila Krista Spasitelja koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Pomolimo sada, braće i sestre, da Gospodin Bog svemogući udire u djetetu novi život iz vode i Duha Svetoga. Slijedi dakle molitva za blagoslov vode koje će djete biti kršteno. Bože, ti nevidljivo oči, po tajstvenim znakovima tvoriš čudesna djela. Ti si stvor vode mnogovrsno pripravljao da označi blagodat krštenja. Bože, tvoj je duh u samim početcima svijeta lebdio nad vodama,
da bi već tada voda zadobila moć osvećivanja. Bože, Ti si samim izlijevanjem potopa označio sliku novog rođenja, da se tajstvom jednog istog počela i opačine dokrajče i rode kreposti. Bože, Ti si Abrahamove sinove kroz crveno more po suhu proveo, Tvoj je sin od Ivana kršten u vodama Jordana bio pomazan Duhom Svetim. Dok je na križu visio iz Boga mu je skrv i voda nabrala, a poslije uskrsnuća on zapovjedi učenicima, idite, učite sve narode, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Svrni svoj pogled, Gospodine, na crkvu svoju i otvori je vrelo krsno. Neka ova voda od Duha Svetoga dobije milost od Boga jedinorođenca, da čovjeka sazna na svoju sliku, krsno tajstvo koje od svake kaljave stareži, te on iz vode Duha Svetoga uskrsne na novo djetinstvo. Molimo te, Gospodine, neka po Tvome Sinu siđe na ovu vodu sila Duha Svetoga, da svi koji su po krstu zajedno s Kristom ukopani u smrt, s njime uskrsnu na život, u Kristu, Gospodinu našem. Amen. Dragi roditelji, kumovi, braće i sestre, dijete koje se dana na krštenje, primit će po sakramentu krštenja od Božje ljubavi novi život iz vode i Duha Svetoga. A vi ga nastavite tako kojete u vjeri da ste božanske crkve u koje se vaše dijete krsti. Odričete li se grijeha da živite u slobodi djece Božje? Odričete li se zavodljivosti zla da vas grijeh nadvlada? Odričete li se Satone, začetnika i vođe grijeha? Vjerujete li u Boga Oca, svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih poskrsnuo i sjedi s desna Ocu? Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je naša vjera, to je vjera Crkve. Njom se dičimo i ispovedamo Kristu Isusu, Gospodinu našemu. Sada ćete pristupiti po mjesec, gdje je to. Let it put me singing.
Sada bih vas zamolio da nam predstavite župu Kaptol. Evo, župa Kaptol je jedna od tih starijih župa koje se spominju iz onih prvih spomena, a to je zahvaljujući jednoj skupljanju jedne papine desetine na ovome području, tako da kao i većina starih župa, ima tu i novih župa, ali većina tih starih župa se spominju početkom 13. stoljeća, 1220. do 30. godina. Tako se isto spominje i župa Kaptol. No, znate da je u 16. stoljeću ovdje bila provala Turaka i onda su Turci dosta to rastirali ljude, razrušili razne objekte i tako. Prije toga ova župa i ovaj teren je pripadao Pečuškoj biskupiji. Pečuh je u Mađarskoj. No, nakon Turaka je bila reorganizacija pa je ovaj dio pripao Zagrebačkoj crkvenoj oblasti, ali s tim da je bio povezan i sa Đakovačkom oblasti koja je nastala u međuvremenu, jer je Bosanska biskupija za vrijeme Turaka preselila sa sjedištem iz Bosne u Đakovo. I nakon Turaka Đakovo je ostalo kao biskupija i Srijemska, i Bosanska, i Đakovačka. No, Kaptol i ovaj dio pripao je po odluci i Franjevaca koji su ovdje radili, i po odluci zagrebačkih prelata i po dogovoru između pečuškog biskupa, đakovačkog biskupa i zagrebačke crkvenoj oblasti. Nakon Turaka ovdje je organizirano u ime najprije u ime pečuške biskupije takozvani zborni Kaptol. Budući da je velika biskupija bila, ovdje je bio Kaptol gdje su kanonici vršili upravnu službu. Zato se to zove zborni Kaptol, jer nije stolni, nije sjedište biskupa, nego biskup je u Pečuhu, ali ovdje je upravno mjesto. No, taj zborni Kaptol je propao kao i ova organizacija tih biskupija, a sam Kaptol kao mjesto gdje su kanonici bili, i to je onaj stari grad i njegova crkva, svetoga Jurija nekada, a sada svetoga Petra također, ta je desakraliziran, jednostavno postao civilno vlasništvo.
To civilno vlađištvo se vuklo sve do demokratske Hrvatske sada, kada je država koja je postala vlasnik toga, slijedom tih civilnih vlasništava, to ponovo vratila sada stolnom kaptom, jer je u međuvremenu osnovana Požeška biskupija 1997. godine i ona je organizirala i stolni kaptol na temelju uspomene zbornog kaptola Pečuške biskupije. Isto se zove Svetoga Petra i Pavla i isto ima sjedište ovdje u kaptolu po adresi, ali za sada još ne mogu boraviti ovdje jer nemaju mjesta gdje boraviti. Crkva je sagrađena u drugoj polovici 18. stoljeća, 1770. godina. Posvećena je Svetom Petru i Pavlu upravo na tu uspomenu. I ovdje na glavnom oltaru imamo upravo likove Svetoga Petra i Svetoga Pavla, prepoznatljivo, kao glavnih titulara. Desno, gledajući od nas, je Sveti Stjepan. Malo koga može prepoznati jer ima ornat jednog đakona u novije vrijeme. To je Sveti Stjepan mučenik, a sa lijeve strane je prepoznatljivi Sveti Antun Padovanski. Ovaj pokrajni oltar je posvećen Svetom Juriju na uspomenu crkve Svetoga Jurija koja je desakralizirana i nije više imala titulara, pa je taj titular prenesen popcem. Tako je oltar Svetom Juriju sagrađen. A ovaj oltar koji stojimo je posvećen Majici Božjoj, ali on je oltar gdje častimo Marinje. To je blagdan prikazanja Isusova u hramu. Znači, vjeru Marijinu koja prikazuje Isusa u hramu. Svi ovi oltari su sagrađeni 1910. godine. Prije toga, kako je izgledalo, ne znamo. Nemamo nikakvih foto ni nekih zapisa, ali uglavnom ovo su tipični tirolski oltari, jel, koji su u to vrijeme tako građeni. Vrlo su bogati, ali još evo potrebni su malo i sjaje i obnove. Sama propovjedaonica je iz starijeg doba. Ona je starija malo od tih oltara, sačuvana je vjerojatno zato što je bila u dobrom stanju, zajedno sa ostalim oltarima koji su bili prije toga. Evo. Kako vidite, omladino, obitelj, kao svećenik, znači gledatelji su čuli kako vaša mala djeca je lijepo pjevaju. Pa evo, ako išta župnik, voditelj jedne zajednice, treba brinuti, to je onda brinuti o obitelji. Naravno, iz tih obitelji izlaze i ta djeca. Iz tih obitelji rastu i stasaju mladi. Djeca i mladi su u razvoju, u rastu i njima je potrebno davati pravu hranu. Znate i sami kako je danas problem prepuno informacija. Svakakvih informacija, svakakvih nakana, ja to zovem šarave laže, jel? Toliko blještavila, toliko ponuda, toliko raznih načina da se zavede, da se iskoristi. Živimo u vremenu komercijalizacije, vremenu diktature profita, jel? Kada su vrijednosti stavljene u tom smislu. Jel? E sad one prave istinske vrijednosti koje donose čovjeku ono pravo unutarnje zdravlje, pravo unutarnju radost, pravo ispunjenje, sreću, zadovoljstvo, teško je usaditi. Evo, moje je mišljenje da pjesma tu čini jako veliko čudo. Pjesma. Da kažemo, kad čovjek govori, dobro je. Kad pjeva, još više. Kad zajedno pjeva, to onda još više otvara srce. I ja to stvarno vidim i na župnoj katehezi, ali i na samoj svetoj misi. Kad se zapjeva, onda je sve nekako otopljenije, pripravnije za čuti riječ Božju i yeah.
E sad, kako se nastojimo? Ja nastojim osobito roditelje pripremati dobro za slavljenje sakramenata njihove djece. Znači, da budu što bolje duhovno roditelji i kumovi kad se radi o ovim potvrđenicima, ali isto tako i prvopričasnicima, da oni budu što bolje pripremljeni, da ne bude samo ono slavlje vanjsko, jel, neki ručak, neki banket, neki darovi i tako, to je sve lijepo, ali bez ovoga duhovnoga je to siromašno. Znači, nastojim da oni sudjeluju kroz godinu na raznim slavljima, onda i skupovima, trodnevnicama, raznim, pozovem razne goste, jel, koji nam dođu kao, evo, oni koji su eminentni za nešto prenijeti, tako da oni budu obogaćeni i da onda ta slavlja budu što bolje duhovna slavlja. Sa mladima, evo, nastojimo isto tako sijati gdje god se može, da oni u svojim druženjima, u svojim hodočašćima, u svojim upoznaju bogatstvo, ljepotu i zajedništva, ali onda i bogatstvo iz čega mogu i sami svoj život označiti. Jel? A djeca ko djeca, znate, njih se vodi više svojom ljubavom i dobrotom nego toliko znanjem. Jel? Moje pravilo je da vjeronauk i župna kateheza treba prvo biti radosni susret, a onda znanje. Ja sam kao mladi svećenik imao dvojbu da li da oni budu što bolje teološki naobraženi ili da im bude lijepo. I odlučio sam se za ovo, da im bude lijepo. Jer ako im je lijepo, ovo sve drugo će ići lakše. E sad, to nije jednostavno. Treba bi još pomoćnika. Imam ja njih dosta ovdje, dobrih pomoćnika, ali još bi trebalo da se što više družimo i što više vremena provedemo zajedno. To ste lijepo kazali, vjerojatno je, treba napomenuti o obitelji da je potrebna molitva krunice, sveta misa. Svakako. Duhovni život, pojedinačni, ali onda i zajednički. Bilo da se radi o zajedničkom ovdje, u crkvi ili na nekim drugim mjestima, ili zajednički u obitelji. Zajednička molitva jednostavno donosi blagoslov. I ona mijenja i mentalni sklop, ona oplemenjuje, obogaćuje, čovjeka čini sigurnim i onda će teže zalutati. Lakše će pronaći pravi smisao. Evo, zato ja nastojim da se djeca i mladi u svojoj pripravi ne samo nauče moliti i krunicu i druge molitve i pobožnosti, nego da to isto i pred zajednicom mole. Znači, da oni budu predmolitelji, bilo nedjeljom, bilo radnim danom, osobito kad su svibanjske pobožnosti, listopadske pobožnosti, onda jednostavno po staležima i 8. razred, i 7. razred, i 6. razred imaju svoj redoslijed i sudjeluju u molitvi krunice, u molitvi vjernika na svetoj misi i u pjevanju, koliko god je moguće, koliko god može u tome sudjelovati. A nastavimo naći još i druge zadaće, oni su sretni za toga. Najprije imaju malo kao nelagodu, jer nije lako stati pred druge. Ja kažem, s druge strane, čovjek kad navješćuješ svetu Božju riječ, bilo bi bezobrazno da nemaš tremu. Moraš imati tremu, jel, strahopoštovanje. Ali opet s druge strane i ponosan, jer ti ipak nešto činiš pred zajednicom. A to je i njihovo sazrijevanje. Kad nešto čine, onda oni sazrijevaju puno bolje nego kad nešto nauče. To je jednostavno jedan način koji ja prepoznajem i nastavim ga provoditi. Lijepo. Što bi na kraju emisije kazali našim gledateljima? Pa evo, poruka je uvijek ista. Što je Papa Ivan Pavao uskoro sveti rekao olimpijcima kad su došli njemu u audijenciju u Rimu: dragi mladi prijatelji, čestitam vam za vaše rezultate, za vaše sportske rezultate, kolajne i to sve što imate, ali vam poručujem, Isus Krist je jedini spasitelj. Bez Isusa Krista život ne može biti ispunjen potpunim smislom. Evo, to je moja poruka isto, upoznati Isusa Krista, zavoljeti Isusa Krista, slijediti Isusa Krista, ono što kaže sveti Pavao: ne živim više ja, nego živi u meni Krist. I ono što kaže isto na drugom mjestu: ono što je od Boga pobjeđuje svijet. Znači, ako smo mi u Isusu Kristu, ako smo mi utemeljeni u njegovoj ljubavi, preporođeni u njegovoj ljubavi, ne moramo se bojati ovoga svijeta. Što više, ovaj svijet će čuti autentičnu riječ i poželjeće. Jer nije da svijet ne treba riječ Božju.
nego on treba pravu riječ Božju, autentičnu Isusa Krista, a ne mi često puta neke patvorine nudimo. Jel? Pa onda naravno da čovjek koji želi istinsku riječ, a dobije surogat ili neki nadomjestak, neće biti zadovoljan. Znači, moramo se truditi najprije mi da upoznamo Isusa Krista i slijedimo što autentičnije, a onda će i sam svijet poželjeti čuti o njemu više. Ja bi se vam iz srca zahvalio za prijem, za ove plemenite misli što ste podelili sa našimi gledatelji u životu. Vam želim obilje Božjega blagoslova i neka vam dobri Bog naplati na nebo za sve dobro što ste uradili vašim župljanima i ovi omladini. Hvala lijepa. Ja nemam ništa drugo reći nego amen. Neka tako bude. A sve gledatelje srdačno pozdravljam i pozivam kad prolazite i možete navratiti u kaptu. Kao ste čuli, gledatelji ste srdačno vabljeni. Poslovili pa se vam s Holim Isus i Marijom. Na vijeke. Sina njegova, jedinova gospodina našega, koji je
Božji. Prva. Ja